kokos. Na drugu polovicu idemo sa plazmom ili ljevenim petit keksom. Selam, kako ste mi? Selam. Kakav kolač? Kolač, bez troška. Pa pudinga od čokolade. Šalim se, 2 pudinga od čokolade. Vanilin šećer. I 2 kašike gusti. I šta ćemo dalje? Onda ćemo sjediniti smjesu. I onda unutimo. Mlijeko treba da prokuha. Nakon toga sipamo smjesu koju smo pripremili. Smiješamo. Onda idemo ko vrhnje. Istresamo slatko vrhnje koji trebamo s mikserom umutiti. Dodati još šećera. 5 kašika šećera. Iskreno da budem, ne volim slatko, tako da nećemo nešto pretjerivati. Aj skup je šećer, treba štediti. A da se zezva malo. Sad mutimo slatko vrhnje, pa ćete vidjeti šta ćemo dalje. Sad polako miješamo dok se ne formira u gušću smjesu. Smjes odmah stavljamo na kokos i keks, razmažemo i nakon toga prekrijemo vrećicom najlonskom da se ne bi
Sad se urola i spremno je za upotrebu. Hvala vam na pažnji i vidimo se idući put.